prije nego što krenemo na sam TQ, ja bih htio, u filmu ste vidjeli da je nekakva filozofija asortimana u Tokiću generalno good, better, best, odnosno prevedeno na hrvatski dobar, bolji, najbolji. I mi smo prošle godine negdje u 9. mjesecu, odnosno u 10. mjesecu počeli slagati asortiman primjenjujući tu filozofiju. Zašto dobar, bolji, najbolji? Zato što smo, na primjeru ću reći, evo možda najbolji su bili kočijani sustavi. Kad smo pogledali koliko imamo dobavljača, mislim, ako se dobro sjećam, da smo ih imali 14. Onda smo se pitali prvo zašto imamo 14. Pa smo išli pogledati strukturu koliko čega prodajemo. Jednog brenda neću imenovati koji bi trebao biti daleko prodavaniji, mi smo ga prodavali svega 3, nešto posto. Vrlo brzo smo došli sami do zaključka da tu nešto sigurno ne valja i da tu nešto treba pod hitno mijenjati. Krenuli smo. I te godine smo mi imali nekakvu stagnaciju u kočijanom sustavu i krenuli smo, znači, primjenjivati i čistiti tu good, better, best. Danas mi u kočijanim sustavima imamo negdje 8 dobavljača, ako se ne varam, s kojima radimo. Ove godine, što nam se dogodilo? Dogodilo nam se to da nam upravo ovo što je Ivan rekao i što su kolege, a oni su svjedoci toga, da su nam upravo ti najbolji brendovi AT, Terve i Bosch bilježe ogromne skokove i rastove i naravno naš TQ, a tu kreće priča TQ-a, jer mi smo zapravo gledajući i prolazeći kroz sve divizije i kroz asortimane i u interakciji sa našim tržištem, znači sa našim mehaničarima, napravili smo jednu analizu preko našeg call centra, nazvali smo 600 mehaničara u cijeloj Hrvatskoj, ne samo naših mehaničara koji su naši kupci, već i kupci naše konkurencije Intercarsa i Cijaka, i napravili smo jedan anketni listić kroz koji smo htjeli dobiti nekakvu informaciju tržišta mehaničara što zapravo njima nedostaje, odnosno što bi oni željeli imati još u asortimanu. I došli smo do vrlo interesantnog odgovora i tu smo prepoznali da na tržištu naprosto postoji jedna niša koja ovog trenutka možda i nije najbolje i najsretnije popunjena. Ta niša koja ide ispod premium brendova prema ovome goodu, odnosno dobrom i boljem. I zapravo su nam mehaničari sami rekli da bi oni htjeli imati neku kvalitetu, ali da nije preskup, odnosno vrijednost za novac. I tako da se rodila ideja, pozvali smo jednog od najboljih dobavljača, nažalost nisu mogli danas biti ovdje s nama jer imaju prije preuzete obaveze, Zimmermana, koji je bio naš dobavljač i je dobavljač 20 godina. Počeli smo razgovore i vrlo ispočetka nije to baš išlo, bilo prihvaćeno na prvu. Međutim, kad smo mi stavili svoje argumente na stol, vrlo brzo smo došli do dogovora i zapravo smo napravili co-branding i na tržište izbacili, znači, kočijane sustave koji su proizvedeni u tvornici Zimmerman. Zimmerman je inače, za one koji ne znaju, znači, a ovdje svi manje više znaju ko je Zimmerman, da je to njemačka tvornica koja radi između ostalog i za prvu gradnju Mercedesa i BMW-a, a i radila je i rade još uvijek za puno drugih poznatih brendova u svijetu.